Pa evo, to je jedan od onih koji lupaju u svakom pogledu. Dakle, gospodin Miro Bulj vrlo dobro, doduše on sada više nije član odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, odrekao se te pozicije u korist Nikole Grmoje. Ali, gospodin Bulj vrlo dobro zna kako je stanje na hrvatskim granicama, koja je razina učinkovitosti hrvatske policije, kako je stajalište, osim toga o tome smo razgovarali i na prošloj sjednici odbora o njihovim nebuloznim zahtjevima da hrvatska vojska izađe na granice Republike Hrvatske i da ih ona štiti. I svejedno i dalje lupa, a ovog puta je odlučio umjesto jezikom to napraviti na jedan takav način da se čovjek bilja pita postoji li jedan smisao u njegovim političkim istupima osim privući pozornost. Znači, ovom izjavom o seoskim stražama, to može samo privući pozornost. Ako si debelokožac, pa ti ne smeta što će svi ozbiljni ljudi takvu tvoju izjavu i tu tvoju inicijativu rašanti na sastavne dijelove i pokazati da je to notorna glupost, to prolazi. Hrvatska policija je samo u ovoj godini uhitila i kazneno prijavila 1070 krijumčara ljudima. U zadnjih 5-6 godina više od 6000. 30% svih uhićenih krijumčara ljudima u EU je hrvatska policija odradila i za to dobiva najveća priznanja. Hrvatska, ova ideja o seoskim stražama, kažem, ne znam čemu služi, ali mi ćemo imati sutra odbor za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost. Ja mislim da ono što je bitno, da kao odbor za nacionalnu sigurnost tražimo da vidimo gdje su ti ljudi koje hrvatska policija uhićuje i kazneno prijavljuje. Što se s njima događa nakon što su oni kazneno prijavljeni, što je sa tih ove godine samo 1070 krijumčara ljudima, da nam se izvijesti koja je to praksa, šta se s njima događa, oslobađa li njih, kao što čujemo sud, mahom oslobađa i pušta da idu dalje, da vidimo koliko je među njima recidivista koji se ponovo nađu u istoj situaciji, jer mislim da je to pitanje koje zaslužuju ljudi i odbor koji se brine o nacionalnoj sigurnosti. To su pitanja koje trebamo postaviti. A ovo, seoske straže, to je toliko deplasirano da to može reći samo neki zastupnik Mosta.